Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu Novigradsku kroniku. Kao i svakog drugog ponedjeljka u mjesecu, donosimo vam aktualnosti iz grada Novigrada. Nekada poznat kao ribarsko mjesto, prepoznatljiv po uskim ulicama i raznobojnim fasadama, Novigrad je danas jedan od najposjećenijih turističkih gradova u Istri, a uspjeh je niže i u drugim oblastima gospodarstva. O rezultatima ostvarenim tijekom prošle godine, projektima koji su u tijeku i onima koji će tek početi, razgovarali smo s gradonačelnikom Anteom Milosem. 2019. godina koja je završila pred malo više od mjesec dana, vjerujem da je bila pozitivna za našu zajednicu, za naš grad. Rezultate koje je postiglo gospodarstvo na području Novigrada su pozitivni su rezultati, treba to naglasiti, jer je gospodarstvo ono što vuče napred ovu zajednicu i što stvara naravno preduvjete i da se kao javna uprava dalje trudimo i stvaramo bolje uvjete za život svih naših građana. Uspjeli smo i u 2019. pokrenuti nove investicije. Ono što je posebno bitno za naglasiti da su nove investicije pokrenute i na području gospodarskih aktivnosti, nove proizvodne pogone smo na području grada dobili i trenutno se evo u Novigradu grade dva nova hotela i dva nova proizvodna pogona u radnoj zoni Vidal. To sve govori da je klima ulaganja na području grada dobra, da je grad kvalitetno opremljen infrastrukturom i da vjerujem da je i buduća perspektiva, dakle 2020. i ono što nam naravno slijedi u sljedećih 7 godina sa novom europskom perspektivom pozitivno i da imamo dobre preduvjete da možemo i u buduće rasti na jedan održivi način, kako se danas kaže, ali prije svega vjerujem da moramo voditi računa o tome da Novigrad raste na jedan način da svoje ljude uspije sačuvati da ovdje žive, da mladi žive na području Novigrada i da naravno privučemo kvalitetne nove stanovnike u naš grad. Analize i statistike iz prethodnih godina u nekoliko su navrata pokazale kako Novigrad na državnoj razini spada u sam vrh po ukupnoj kvaliteti života, ali i nekim drugim karakteristikama. Gradonačelnik Milos otkrio nam je koje to programe i projekte ovaj grad realizira kako bi održao tako visoke rezultate. Ja vjerujem da je to jedna sinergija svih ulaganja koje se rade na području grada, prvenstveno kažem u privatnom sektoru, a naravno nastavno na to i u javnom sektoru. To je jedna sinergija koja je se pokazala dobro i uspješno na području našega grada. Mi smo jedna mala zajednica i još uvijek funkcioniramo kao obitelj. Dakle, sve znamo, više manje sve potrebe koje su prioritetne uspijevamo riješiti i vjerujem da su ljudi koji žive u Novigradu, jer dio tih analiza i anketa koje se rade dolaze i od anketirane ljudi, kažem da su ljudi vjerojatno prepoznali da postoji ta jedna kvaliteta i zadovoljavanje onih potreba od dječjih vrtića do pomoći ljudima u starijoj dobi, koja u Novigradu, vjerujem, dobra, kvalitetna, za što uvijek treba naglasiti glavne preduvjete stvara gospodarstvo koje je kvalitetno, naši poduzetnici, obrtnici odlično funkcioniraju, vjerujem, u okruženju koje nije idealno, ali uspjeli smo evo svih ovih zadnjih 15-20 godina i u vrijeme kad je bila kriza uvijek imati jedan mali rast, što je rijetkost, ali evo naše gospodarstvo se dobro oduprelo toj krizi koja je bila od 2009. do 2014. i danas imamo plodove, dakle, tog njihovog konstantnog rasta i kroz kvalitetne programe koje imamo u javnom sektoru. Grad Novigrad tijekom ove godine planira nekoliko kapitalnih infrastrukturnih i komunalnih investicija, ali unatoč tome uspjeva zadržati izdvajanja za visoku razinu društvenog standarda dosegnutu tijekom proteklog perioda. Treba reći da porezni prihodi koji su na području grada Novigrada
konstantno rastu. Znači iz godine u godinu ostvarujemo bolje porezne prihode i iz tih poreznih prihoda financiramo sve one javne društvene potrebe koje imaju naši sugrađani. Vjerujem da će tako biti i u buduće. Nema razloga, znači nema nikakvih naznaka da to neće biti tako i u buduće i da ćemo biti grad koji i po tim parametrima nekako drži sam vrh u Republici Hrvatskoj prema raznim analizama koje rade, vjerujem, nezavisni analitičari ili nekakve javne institucije. Evo, koje su to mjere, programi i projekti kojima uspijevate parirati negativnim demografskim brojkama? Pa, ja vjerujem prije svega razvojem kvalitetnih gospodarskih aktivnosti u gradu Novigradu, jer ono što danas je glavni faktor, vjerujem, odlaska je teško pronalaženje posla. U Novigradu smo, evo, ono što se tiče nas kao javne uprave, stvorili jednu kvalitetnu infrastrukturu za razvoj gospodarskih aktivnosti, bilježimo visoki rast novootvorenih poduzeća i novo zaposlenih osoba na našem području. To je ono osnovno, dakle, mogućnost zapošljavanja i stvaranja nekakve osnovne vrijednosti za život. Osim toga, naravno, kao i sve jedinice lokalne samouprave u našoj županiji, vodimo veliku brigu i o društvenom standardu naših građana. Dakle, briga koja ide od vrtića, pa raznih subvencija u osnovnim školama, stipendiranje studenata, do, naravno, subvencija i poticaja za obrtnike, gospodarstvenike, koji čini jedan paket kojeg je, evo, nekako možda teško kopirati iz neke druge sredine ili naš paket kopirati u neku drugu sredinu, ali koji se, evo, u Novigradu pokazao kao pozitivnim. Pored svega navedenog, od ključne je važnosti i briga za rješavanje stambenog pitanja. Mi upravo započinjemo treći krug izgradnje stanova po modelu poticane stanogradnje ili, kako u Novigradu nazivamo, subvencionirane stanogradnje, jer radimo po našem lokalnom modelu koji se pokazao vrlo pozitivnim i, što je najbitnije, povoljnim za naše sugrađane. Dakle, u 2020. godini gradit ćemo 10, to jest 11 novih stanova koje ćemo ponuditi po raznim modelima našim sugrađanima, dakle neki će ići po kriteriju socijalne potrebe, a neki po onom pravom kriteriju poticane stanogradnje, dakle za prvenstveno mlade obitelji koje žive na našem području. U okviru tih novogradnji planiramo osigurati i minimalno 1 do 2 stana za potrebe stručnog kadra koje na području našeg grada, ali u području našeg okruženja fali. Prvenstveno mislim na medicinski kadar, kadar koji radi, znači ljudi koji rade u obrazovanju i koji imamo potrebu privući i na taj način da dođu u naš grad. Da bi zaokružili ovu temu, evo, reći ću samo na kraju da smo 2019. grad u Republici Hrvatskoj sa najvećim porastom broja prvašića. To je ono što možda najviše veseli od svih tih mjera, to je ono što je možda najopipljivije kad imate toliko veliki porast djece u našim školama. To znači da cijela jedna zajednica, dakle i javni i privatni sektor, kvalitetno rade i da se tu ljudi dobro osjećaju. U ovogodišnjim proračunom predviđeno je nekoliko velikih kapitalnih investicija u komunalni i društveni standard, pa bismo htjeli znati koji su to najvažniji projekti i investicije koji će obilježiti godinu pred nama. Pa, prije svega ono što je, evo, za koji dan vjerujem da počinje uređenje, a to je naše kino, naš kulturni centar koji je sagrađen početkom 50. godina i koji, evo, nakon skoro 7 desetljeća kreće u obnovu.
Uspjeli smo na trećem natječaju dobiti izvođača i vjerujemo da ćemo do kraja ove godine dovršiti posao i novi kulturno multimedijalni centar, centar koji će objediniti i kulturu i manifestacije i potrebe mlađih i starijih otvoriti za naše građane. To je investicija vrijedna oko 20 milijuna kuna, za što smo osigurali sredstva, tako da tu prepreka za realizaciju u ovom trenutku nema. Pored ovog projekta, najvažniji projekt uopće u zadnjih 10 godina je ulaganje u novu kanalizacijsku mrežu na području grada. Projekt je vrijedan 130 milijuna kuna i sa skoro 90% financira se iz europskih sredstava. Ono što je najvažnije za naše građane, za naš grad, je da će tim projektom obnoviti kompletna mreža u starogradskoj jezgri, dakle fekalna odvodnja, oborinska odvodnja i nova vodovodna mreža. Pored toga, grad je odlučio, iskoristio u priliku kad će se praktički prekopati cijeli stari grad Novigrada, da se ulice i glavni gradski trg poploče, urede i da dobije grad jednu novu vizuru, jednu novu kvalitetu za budućnost. Pored ovih projekata svakako treba naglasiti projekt nove lučice na području naselja Dajla, kojeg ćemo kandidirati na sredstva Ministarstva pomorstva i mora. Projekt obnove javne rasvjete, dovršavamo pretvorbu javne rasvjete u LED rasvjetu. Bili smo pioniri još daleke 2006. godine sa našim ekološkim projektima, kada smo dobili i Europsku nagradu za tada uvođenje moderne javne rasvjete, koja je danas, nažalost, već zastarjela. Tako da, evo, i danas pokušavamo biti pioniri i biti jedan od prvih gradova u Hrvatskoj koji će u potpunosti preći na taj ekološki način osvjetljenja javnih prostora, unutrašnjih i vanjskih. Novigrad spada u omiljene turističke destinacije, a ova godina donosi nova ulaganja u razvoj turizma. U narednom periodu grad Novigrad će raditi na stvaranju preduvjeta za kvalitetan boravak kako gostiju, tako i lokalnog stanovništva. Nastavljamo sa uređenjem javnih površina, prvenstveno tu se misli na zelene površine, izgradnjom i uređenjem dva nova parka na području samoga grada, uređenje jednog novog rekreativnog područja na području naselja Dajla. U samoj starogradskoj jezgri postavit će se treći punkt sa javnim WC-ima koji će biti dostupni turistima koji dolaze s kopna, ali i onima koji dolaze s mora, jer su u Novigradu vrlo brojni nautičari i želimo i na taj način podignuti kvalitetu njihovog boravka u našem gradu. Pored toga, za turizam vrlo važna je i prometna infrastruktura, tako da i ove godine ulažemo u prometnu infrastrukturu, a pogotovo u uređenje novog parkirališta kod vinarije, koje će, vjerujem, biti jedna veliki iskorak za naš grad, jer evo, do danas nismo imali u blizini starogradske jezgre jedno kvalitetno veliko uređeno parkiralište na koje mogu svi doći zbog režima prometa koji postoji u samo starogradskoj jezgri. Tako da, evo, imamo jedan niz manjih ulaganja, to nisu velika kapitalna ulaganja, ali koji, vjerujem, da sve zajedno čine jedan dobar paket turističke ponude, nadogradnje turističke ponude koju Novigrad danas ima već na visokom nivou. U ovogodišnjem proračunu znamo da su značajna sredstva izdvojena i za europske projekte, za njihovu realizaciju. Neki od njih su već u tijeku, neki se provode, neki su u kandidaturi. Kako Novigrad općenito stoji sa europskim projektima, sa povlačenjem sredstava iz europskih fondova? Pa, reći ću ovako, znači, za javnost treba reći da stojimo odlično. Povukli smo sredstva u 15-20 europskih projekata. Najvažniji projekt je
rekonstrukcija i izgradnja kanalizacijske mreže sa nadogradnjom uređaja na treći stupanj pročišćavanja i taj dio dobro funkcionira, recimo tako. Ona druga strana medalje je ta da generalno nismo zadovoljni sa načinom kako se tretiraju europski fondovi u Republici Hrvatskoj, kako se tretiraju jedinice lokalne samouprave koje prema jednom elementu koji se zove indeks razvijenosti su penalizirane. Dakle, država je uvela jedan, ja ću reći, nakaradni način kažnjavanja onih koji kvalitetno rade i onemogućavanja dostupa do europskih fondova. Vjerujem da to država samu sebe šteti, jer oni koji imaju najveći kapacitet, najveće znanje, najveću mogućnost da privuku sredstva, jednostavno do tih fondova ne mogu doći. Kako se to konkretno odražava na Novi Grad? Konkretno se to odražava da, evo, ovaj projekt kojeg sam prije spomenuo, rekonstrukcija našega kina, mi u zadnjih 7 godina nismo imali gdje kandidirati. Ili ste bili prerazvijeni, ili niste bili unutar starogradske jezgre. I to su sve parametri koji su postavljeni, vjerujem, kako bi se novac kanalizirao u neke druge krajeve po, vjerujem, isključivo političkim kriterijima. Ja danas ne želim Novigrad uspoređivati, ušli smo u Europsku uniju, želim se uspoređivati sa onim regijama, sa onim gradovima koji su bolji od Novigrada i dostići tu kvalitetu života. Vjerujem da to žele i svi moji sugrađani, ali i svi građani Republike Hrvatske. Na ovaj način, na način kako se u Hrvatskoj dijele sredstva iz europskih fondova, nećemo stvoriti taj dodatni benefit koji europski fondovi donose. Jer će mnogo novaca ostati nerealizirano, mnogo projekata koji su mogli stvoriti i dodatni prihod državi kroz PDV neće se realizirati i sredstva će biti vraćena u proračun Europske unije. Dakle, s jedne strane jesmo zadovoljni, jesmo neke projekte uspjeli realizirati, ali mnoge projekte koji su nam bili vrlo bitni nismo imali gdje kandidirati i nadam se da će nova perspektiva koja počinje sa 2021. Biti kvalitetnije pripremljena i da će biti mogućnost dostupa do sredstava transparentnija i pravednija. Koji su to projekti, ako nam već niste spomenuli, sa kojima u dogledno vrijeme se namjeravate kandidirati, da li kod europskih fondova ili iz nekih drugih izvora se pokušati sufinancirati? Pa evo, jedan od projekata je ušće rijeke Mirne, to jest ornitološki park na ušću rijeke Mirne. Mi smo tu pokušali u dva navrata, čekamo rezultate iz tog drugog natječaja. To je jedno područje koje ima vrlo veliki potencijal. Mi vjerujemo da je to jedno od najljepših područja na području naše županije, koje je moguće valorizirati kroz ekologiju i kroz turizam. I dodatnu vrijednost dati kroz edukaciju mladih i to već radimo neko vrijeme sa Koradom Korlevićem, sa ekipom iz njegove zvjezdarnice. Kroz edukaciju pokušavamo valorizirati to područje i mlade nekako vratiti prirodi kroz boravak u tom prelijepom području, u toj šumi uz ušće rijeke Mirne. Dakle, to je jedan od projekata koji vjerujem da možemo kroz sljedeću perspektivu realizirati, valorizirati ovo područje koje je i Europska unija zaštitila kroz svoj program Natura 2020. Evo, u prošloj godini krenulo se s procedurom programa, to jest donošenja programa raspolaganja poljoprivrednim zemljištem u vlasništvu Republike Hrvatske. Što to konkretno znači za Novigrad? Što je učinjeno do sad? Koji će biti neki daljni koraci? O kojim se površinama radi? Dakle, Novigrad ima oko 850 hektara zemljišta u vlasništvu Republike Hrvatske. Dakle, svo zemljište na području naše države je poljoprivredno zemljište u vlasništvu ili privatnog vlasnika ili Republike Hrvatske. Jedinice lokalne samouprave ne raspolažu time, ali je država dala mehanizam kroz plan raspolaganja da jedinice lokalne samouprave upravljaju u korist države sa državnim zemljištem. Mi smo proveli prve natječaje
2006. 7. godine. Tada je podijeljeno našim poljoprivrednicima oko 500 hektara poljoprivrednog zemljišta i sada se, evo, nakon izmjena zakona nekoliko puta priprema novi natječaj za, vjerujem, 200-300 hektara ili koliko će se pokazati potrebe od strane poljoprivrednika sa ovoga područja. Ovo je jedan veliki potencijal za Novigrad, pokazalo se i da je prvi natječaj dao odlične rezultate, podignuti su mnogobrojni nasadi, prvenstveno maslina, nasadi vinograda i drugih kultura na našem području i nema razloga da i sljedeći natječaj koji ćemo objaviti, ja se nadam već krajem veljače, naići na interes naših proizvođača, ali pozivam i proizvođače iz drugih susjednih općina da se slobodno jave na te natječaje i da zemljište stavimo u funkciju, jer je to najbolji način upravljanja našim prostorom, obraditi zemlju, imati proizvod i moći ga direktno plasirati kroz naše lokalne kanale. Grad Novigrad razvija se planski i svoj razvoj temelji na strateškim razvojnim dokumentima, tako da, koliko znamo, u proračunu za 2020. godinu već su isplanirana sredstva za izradu programa ukupnog razvoja za razdoblje od 2021. do 2027. E sad, ja bih vas zamolila da našim gledateljima kažete koji su to neki osnovni, najvažniji pravci sadržani u tom planu. Pa ovako, dakle, to je plan ukupnog razvoja nekog područja koje svaka jedinica lokalne samouprave obavezna donijeti i koji se poklapa sa proračunom Europske unije. Mi ćemo tijekom 2020. provesti javne rasprave sa svim čimbenicima koji su sukreatori politika na području grada Novigrada, javnog, privatnog sektora, civilno društvo i vidjeti koje su želje, potrebe, prioriteti razvoja ovoga grada. Danas je teško meni s ove pozicije reći šta ćemo raditi 2025. 2027. Želim da se provede jedna kvalitetna rasprava, da dobijemo mišljenje šire javnosti i naravno da to sve skupa bude bazirano na našoj prostorno-planskoj dokumentaciji koja je temelj jednog uređenog i kvalitetnog razvoja jedne zajednice. Vjerujem da će se mnoge smjernice koje su danas sadržane u postojećem planu ukupnog razvoja prenijeti i dalje, a to je naravno ekologija, očuvanje prirodnih resursa koje smo, evo, vrlo, vrlo ponosni, vjerujem, u cijeloj Istri, ali i ovdje u Novigradu i na tim temeljima kreirati jedan kvalitetan proizvod kao turistička destinacija, ali i destinacija koja svoju ponudu bazira na gastronomiji, na poljoprivrednoj proizvodnji, ribarstvu, dakle jedna sinergija kvalitetnog suživota, ali i razvoja i stvaranja novih mogućnosti, stvaranja dodatnih vrijednosti za sve naše građane. Gledali ste još jedno izdanje Novigradske kronike. Ponovo se vidimo 10. ožujka, a do tada ostanite s nama.